Budući biskup, mecena, osnivač Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, utemeljitelj Hrvatskog sveučilišta, skupljač umjetnina, znameniti domoljub i čovjek koji je svojom golemom snagom utjecao na mnoge svoje suvremenike, rođen je u Osijeku 4. veljače 1815. godine. Josip Juraj Strossmayer, središnja europska osobnost 19. stoljeća i jedan od najkontroverznijih ličnosti novije hrvatske povijesti. Strossmayerovi su bili osječka kroatizirana njemačka vojnička obitelj. Mali je Josip u pučkoj školi, pa i u gimnaziji za prijatelje i sugrađane bio jednostavno Štrocom. U obližnji gradić Đakovo kreće na studij bogoslovije da bi ga završio u Budimpešti i Beču. Već je u 20. doktorirao filozofiju. U 32. godini postao je ravnatelj carskog zavoda i dvorski kapelan. U 35. car Franjo Josip imenovao ga je bosansko-đakovačkim i srijemskim biskupom. Put u javni i politički život Beća i monarhije, ali napose domovine, bio mu je otvoren. O liku i dijelu biskupa Strossmayera mnogo se pisalo i raspravljalo, no prava i objektivna istina o njemu još uvijek dobrim dijelom pohranjena je po arhivima, nedovoljno proučena. Oko svake točke njegova života vrtjele su se različite priče. O njegovoj veličini Antun Gustav Matoš je napisao: njemačko dijete i najljepši primjer naše asimilacione snage. Eseker i hrvatski rodoljub, velikaš crkve i pionir nauke, najomraženiji i najmiliji sin roda, bez sumnje najslavniji, naša dika. U 1869. je imao hrabrosti i suprotstavio se papi, koji je htio proglasiti se bezgrešnim. Ni car Franjo Josip mu nije bio naklonjen, budući da je zastupao prava Hrvata unutar monarhije. A bio je i prvi koji je propagirao ideju o ujedinjenju južnih Slavena. Svoje velike prihode trošio je obilno na kulturu i umjetnost. Osnovao je sveučilište i Akademiju znanosti i umjetnosti, te galeriju likovnih umjetnosti. Brojnim mladim ljudima omogućio je studiranje o svom trošku. Gradio je zgradu Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti, prometnice, darovao akademiji zbirku slika starih majstora, radio na rječniku, tiskao časopise i novine, pomagao gladnim i siromašnim. Ali bio je i romantični veledostojanstvenik. Na njegovu dobru mogle su se vidjeti isključivo bijele životinje. Bijela goveda, bijele kokoši, psi, paunovi, bijeli konji. Četveropregom s lipicancima upravljao je najčešće sam. Volio je lov na medvjede. Najbolje bi pristajao renesansnom dobu. Sam je Strossmayer često govorio kako je ponosan što je rođen u Osijeku. Zato mu je, nakon što je inicirao gradnju Đakovačke katedrale, podizanje nove velebne župne crkve u njegovom Osijeku postala posebna misija. Kada je 1900. gradnja župne crkve Svetih Petra i Pavla bila završena, Eseker Strossmayer odlučio je njezinim posvećenjem obilježiti svoju 50. godišnjicu biskupske službe. Ispalo je tako da je njegovo zadnje javno istupanje bilo vezano uz njegov grad. Danas ime biskupa Strossmayera nosi Osječko sveučilište. Njegovim imenom nazvane su ulice u mnogim hrvatskim i nekim europskim gradovima i mjestima. Nekadašnja Duga ulica i danas najdulja u Osijeku također nosi biskupovo ime. Osječanima žargonski Štrosika. Cjelokupni svoj program i djelovanje izrazio je riječima: sve za vjeru i za domovinu. Tom je vjerskom i narodnosnom programu ostao vjeran čitava života, ali vrijeme za oživotvorenje njegovih ideja došlo je tek 100 godina kasnije kao najbolja Strossmayerova rehabilitacija. Jednostavno, rodio se prerano. Veliki biskup, domoljub, mecena, vizionar i eseker umro je u Đakovu 8. travnja 1905. u 90. godini života. Sahranjen je u kripti Đakovačke katedrale. Iste godine u Osijeku se rodio novi velikan, kardinal Franjo Šeper. Osijek ima razloga biti ponosan.